Ivana Brlić-Mažuranić, autobiografija i djela. Pišem ovu svoju malu autobiografiju povodeći se za pitanjima koja mi je priposlala slavna Jugoslavenska akademija u Zagrebu kad me je počastila svojim zahtjevom da joj pošaljem svoj životopis. Moja su dosadašnja književna djela malobrojna, a sadržajem skromna. Moj vanjski život pak protekao je mirno, ne izlazeći gotovo nikada iz okvira moje prve i druge obitelji. Ova autobiografija može dakle samo da bude ispovijest o razvitku jednog misaonog i osjetljivog bića, nipošto pako zanimljiva povijest života istaknutog pisca. Ogulin mi je rodno mjesto, a 18. travnja 1874. dan mojega rođenja. Rodna kuća Ivane Brlić-Mažuranić je prizemnica u prvom planu i u pozadini crkva Svetog križa. Moji roditelji, Vladimir Mažuranić, tada državni odvjetnik, a sada umirovljeni potpredsjednik Banskog stola u Zagrebu, i Henrijeta rođena Bernat, budu 1875. premješteni u Karlovac. No već u mojoj 6. a poslije opet u 12. godini desila se prilika da proboravim neko vrijeme u rodnom mjestu Ogulinu. Odande potječu prvi jaki utisci kojih se sjećam. Već za prvoga od ovih boravaka sjećam se osobito uzbuđenosti koju je u mene proizvela neobičnost okolice i tamošnjih narodnih nošnja. Čudnovati napadni oblici kleka i romantičnost dobre pružali su moje mašti toliko hrane da sam daleko u noć prevraćala u mislima najčudnovatije slike i fantastične mogućnosti. Naobrazba moja sastojala se, osim dvaju javnih razreda, jednog nižeg i jednog višeg, u privatnoj obuci, koja je uslijed opetovanog premještanja roditelja bila dosta nesuvisla. Evo svjedodžba iz 1885. Ta mi obuka pretežno pružena u francuskom jeziku. Nešto kasnije slijedila je nauka njemačkog jezika, zatim ruskog te engleskog. U ovim jezicima imala sam u kući roditeljskoj, a poslije i u djedovoj, na raspolaganju obilnu knjižnicu. Najjači upliv na moju osjetljivu dječju dušu vršila je okolina. Prvi svjesni osjećaj koji u roditeljskoj kući u meni nastao bila je ljubav za hrvatsku domovinu. Preselivši moj roditelji godine 1882. konačno u Zagreb, povećao se još ovaj dojam i svi ostali dojmovi roditeljskog doma svakidanjim boravkom u kući moga djeda, pjesnika i bana Ivana Mažuranića u Jurjevskoj ulici broj 5. No pravi njegov utjecaj na me počeo je da kako tek u doba o kom hoću da govorim, u doba našeg preseljenja u Zagreb. U domu djedovu svake se večeri sastajala njegova razgranjena porodica, tako da bi stolu pribivalo uvijek 15 do 18 osoba. Stolu je predsjedao djed sam, razgovore rukovodio on, a njegova tjelesno i duševno tako moćna pojava vršila je nedokučiv upliv na moje biće, upliv kojega sam si vrlo rano počela svjesna bivati. U 15. svojoj godini učinih prvi svoj put i to u Primorje. U ovo razdoblje djetinjstva pada nekoliko pjesama, sve vrlo nedotjerana oblika, prebujne s neizvedenim mislima, te pretežno kontemplativnog sadržaja. Šetajući se vrtom, Stričevićem Franom Mažuranićem, pročita mi on male spontane bilješke lišće koje je uvijek uzase nosio, te ih svakom prigodom koja ga se dojmila obogačivao. Pročitao mi te bilješke, savjetovao mi da započnem pisati redoviti dnevnik, jer je to
reče, spremište mladih osjećaja i živih dojmova kojih poslije više nijesi sposobna, a koji se onda zrelim umom dadu književno dostojno obraditi. Nakon smrti moga djeda, bilo mi je tada 15 godina, počeo je moj otac sređivati književnu ostavštinu djedovu u svrhu izdanja. Svake večeri iznosio se sanduk pun starih listina, pun djelomično izdanih, djelomično neizdanih pjesama, pun starog, požutjelog papira. Mene je na pogled tolikog blaga hvatala kao neka groznica, zamamna književna groznica. Nakon nekoliko dana borbe, odlučim da u to blago prekriomčarim i svoj biser, kako bi ugledao svjetlo svijeta, a ja bih, ne podavši lošeg primjera ženskog spisateljstva, ponijela svoju tajnu grob. Zaista, izvučem jedne večeri neopazice komad požutjelog papira iz sanduka, te noću stavim na njega najmiliju tvorevinu, svoju pjesmu Misao. Drugog jutra turim je među nesređene listine u sanduku. Moja pjesma budne valjda metnuta na stranu kao djelo nepoznatog autora, te nikad neću spomena o njoj. Moja mladost protekla je većim dijelom u gradu. Uslijed moje žive i razigrane čudi, te uslijed nepomučenih vanjskih prilika, bila je ona puna zabava i radosti kojima obiluje grad. Pa ipak je jedino ono vrijeme što sam ga provađala na ljetovanju u Varaždinskom Brijegu, na idiličnom krasnom zaselku, baštini moje majke, ostavilo trajnu uspomenu u meni. Ono tako reći spaja za me sve ono što mladošću nazivam. Iz onih bregova imam da zabilježim još jedan dojam. Porodica pjesnika Franje Markovića ljetovala je također u Varaždinskim bregovima. U tijesnom prijateljskom općenju naših obitelji imala sam već od djetinjstva priliku da se prikučim ovom zaista pravom pjesniku. Javnost ne ima za pjesničku visinu pisca drugoga mjera doli djela njegovih. Kad sam se godine 1892. upravo na moj 18. rođendan vjenčala s doktorom Vatroslavom Brlićem mlađim, odvjetnikom u Brodu na Savi, poslije narodnim zastupnikom na Hrvatskom saboru, došla sam u stari dom obitelji Brlićeve u Slavonskom Brodu. U kojem se odaje koliki su interes članovi te obitelji gojili za umjetnost i književnost, za svaki patriotski i lijepi pokret. Uređena obilna knjižnica sabrana Ignjatom Alojzijem Brlićem, a zatim njegovim sinovima Andrijom Torkvatom i Ignjatom, koju sam zatekla, sastoji iz dijela sviju jezika, a uz to iz rukopisne zbirke, a ponajpače iz zbirke korespondencije od godine 1726. do 1860. U ovo doba bili smo moj suprug i ja opetovano puta gostima biskupa Strossmayera u njegovu dvoru u Đakovu. Posjetili smo ga prvi put odmah kratko doba iza našega vjenčanja. U svojoj pisačoj sobi primio nas je biskup sa svojom osobitom ljubežljivosti gran senjora. Zaveo je živu ljubaznu konverzaciju koja je doskora
ne znam kako, prešla na književno polje. Osobito se svraćao na francusku književnost, te isticao i ovaj put i poslije još nekoliko puta Bossuet. Kad je počela doraščivati četica moje djece i kad se je u njih pojavila običajna u to doba želja za čitanjem, učinilo mi se u jedan put da sam našla točku gdje se moja želja za pisanjem izmiruje s mojim shvaćanjem dužnosti. Na slici Ivana sa djecom i unučadi na 60. rođendan. Jednog dana sjedoh da napišem prvu moju knjižicu Valjani i nevaljani, pjesme i pripovjetke za dječake. Knjižica je izašla 1902. u vlastitoj nakladi i to u 100 primjeraka za obiteljski i prijateljski krug. Godine 1906. izašla je među izdanjima Hrvatskog pedagoškog zbora druga moja knjižica Škola i praznici, nešto većeg objema nego li prva, a isto tako sastavljena izmjenično pripovjetke i pjesme. Godine 1913. vratila sam se dječjem svijetu i napisala knjižicu Čudnovate zgode Šegrta Hlapića, koja je izašla opet među izdanjima Hrvatskog pedagoškog zbora. Rukopis Priče iz davnine predala sam u ožujku 1916. odboru Matice Hrvatske, te će u jeseni ove godine izaći. Bilo mi je nastojanje da u skroz slobodu invenciju tih priča upletem nazive, likove i duh drevne Hrvatske. Ivana Brlić Mažuranić je u Topuskom u svibnju 1916. ovako završila svoju autobiografiju. Ovime je završen popis malobrojnih mojih dosadašnjih radnja. O budućim pak književnim osnovama tko da govori u ovo vrijeme? Malo ne polovica čitavog ljudstva ziba se na moru strahota i neizrečenih, što tjelesnih, što duševnih patnja, a svaki od nas podnosi teške udarce bure ove. Ivana Brlić Mažuranić primljena je 1937. kao dopisna članica Jugoslavenske akademije znanosti i umjetnosti u Zagrebu. Hrvatska pošta izdala prigodnu marku sa likom Ivane Brlić Mažuranić 11. travnja 1996. Isto tako, Hrvatska pošta je 6. ožujka 1997. izdala marku sa naslovom bajke Ivane Brlić Mažuranić. Hrvatska pošta je 2003. izdala dvije prigodne marke sa likovima iz bajki Ivane Brlić Mažuranić. Matica Hrvatska je u svojemu izdanju Hrvatska revija broj 3 od 2013. povodom 100. obljetnice Čudnovati zgoda Šegrta Hlapića dopunila Ivaninu autobiografiju. Život zapisan u pismima sa porukom same Ivane Brlić Mažuranić. Moji su listovi nastavak moje autobiografije, 3. kolovoz 1916.